Nakon četiri noći i pet dana provedenih na Kraljici Mora pod zapovjedništvom kapetana Dina Tadića i prvog časnika Nina Matića, učenici i profesori Zadarske pomorske škole pristali su na Zadarskoj rivi. I dok Kraljica Mora već plovi s novom posadom, ona stara uz profesora Jeru Bilana prisjeća se rute i događanja na moru. Mi smo krenuli iz Zadra, u ponedjeljak ujutru 9 isplovimo, i E, išli smo najprije na dugi otok dakle veli rat uala pantera međutim tamo je bio loš televizijski signal jer je taj dan baš igrala e, hrvatska s meksikom nogometnu utakmicu onda smo otišli na zverinac gdje smo se privezali i tu smo prenoćili u zverincu nakon toga smo krenuli put Telaščice sa vanjske strane, dakle one pučinske strane Dugog otoka, taj put traje nekoliko sati, zato što brod vozi oko pet nautičkih milja, što je, to je njegova, negdje na pol gasa, da kažem, jer je 11, mil, 11 milja je njegova maksimalna brzina. I onda smo prenoćili u Telaščici na Sidru, onda sljedeću noć smo bili u Šibeniku, vezani u gradskoj luci nasuprot kolodvora autobusnog njihovog, i zadnju noć smo prenoćili na otoku Vrgati. Dakle, imali smo dva, dvije noći na Sidru i dvije noći vezani uz rivu. Pri tome učenici sudjeluju u cijelom tom procesu. Dakle, oni upravljaju brodom, oni e, obilaze strojarnicu, gledaju kako taj pogon funkcionira, održavaju ga u pogonu. Oni privezuju brod, odvezuju brod, premještaju one bokobrane s jedne strane na druge, na druge ovisno s koje strane se brod veže budu u kuhinji, znači oni gule krumpire, pomažu u serviranju, pranju, poda, svakodnevne poslove koje će oni jednog dana raditi na, na brodu. I što to uvelike veseli njihove roditelje kad mi ispričamo. Kad kažemo majkama da su oni bili u kuhinji guli krumpire, one su oduševe. Oni kažu bili mogli još koji put ići tako na, na putovanje malo da budemo zajedno. Profesor nam je objasnio i zašto je uopće potrebno nekoliko se dana otisnuti na pućinu. Dakle, da se učenici familiariziraju, da vide stvarno kako to izgleda i je li to za njih. Jer mnogi od njih nisu nikad i, možda i plovili brodom, neki jesu. Dosta učenika ima iz otoka, ovdje ispod Veljubickog kraja, iz Nina, Vrsi i tako dalje, koji imaju neku pomorsku tradiciju. Jedan dio učenika imamo čak, dolaze iz Osijeka, na primjer. I onda je dobro da oni isprobaju kako to izgleda. I onda je znanje kompletno. Dakle, onaj teoretski dio, pod praktičkim praktičkim dijelom, daje jednu, jednu cijelinu u učeničkoj glavi, da kažem. Učenici iz Zadra bili su smješteni po kabinama s učenicima iz Šibenika kako bi se međusobno prilagodili jedni drugima, baš onako kako ih očekuje i u budućnosti ukoliko se odluče biti pomorci. Na taj su način bile podijeljene i straže na brodu, takozvane gvardije. Evo kako je izgledao jedan dan na brodu s 38 muškaraca. 7,5 je doručak i traje do učenici prije doručka moraju ustati, obaviti osobnu higijenu i spremiti svoje kabine. Dakle, napraviti krevete, svoje stvari, spremiti, da to bude onako kako treba. Nakon toga se je poje doručak i onda slijede aktivnosti. Znači, brodostrojari idu u strojarnicu, tamo se njima objašnjavaju elementi stroja, dakle, sustav ubrizgavanja goriva, sustav vode, kako se to priprema i tako dalje. A nautičari idu na svoje aktivnosti. Oni imaju redovito održavanje broda, znači pranje palube, pranje bokobrana, sve ono što im naredi čiv, oni to naprave. Ručak je malo ranije nego inače, možda neko ručak. znači oko 11.30 je ručak, on traje do 12.30, i onda opet poslije imaju jedan odmor popodnevni, i popodne imaju ponovno aktivnosti poslije ručka do večere. Znači večera je također u 18.30, malo je ranija, i... Onda na večer učenici imaju slobodno. Uzbuđenje su na brodu i protupožarne vježbe. To je vježba požar na brodu. Druga vježba je bila napuštanje broda i treća vježba je čovjek u moru. Znači u, tom, u, u tim vježbama uključeni su, uključeni su i učenici. Dakle, oni prije same vježbe dobiju informacije kako, kako se je treba ponašati i što treba napraviti za vrijeme te vježbe. Oni imaju prsluke sigurnosne, naranđaste boje koje moraju obući i dođu na palubu nakon što dođu na palubu njima čif kaže o čemu se tu radi zašto se provodi ta vježba i tako dalje zbog toga jer je brod specifična, specifična mjesto gdje su ljudi praktički ko na jednoj ljusci oraha na oceanu. I bilo što da se dogodi, njihovi životi su jako ugroženi, pogotovo je požar, požar opasan na brodu. I strašno ovise jedni od drugima. Tako je. I baš je cilj ovoga da se razvija taj jedan timski duh i da oni uvažavaju jedan drugoga jer su praktički ovisni jedan od drugom. A najčešća zabava na brodu bila je lov na ribu. Zadrani su se dokazali. Naš David Gobin iz Kali on je osvjetlao tra... kalj, kaljsku ribarsku tradiciju. On je ulovio šest sipa i tri lignje. Dok smo stajali na sidru, zato što se upare reflektori na jarbolima kraljice mora, onda se tu skupi sitna riba, onda dođu i, i lignje i sipe, tako da smo, da smo za našu posadu imali jednu lijepu večer. Kako bi put bio što interesantniji, učenici su imali priliku poslušati arheološko predavanje o brodolomu iz 1583 koji se dogodio kod Gnalića brodu koji je prevozio teret iz Venecije za Istanbul. Ekipa arheologa koja je međunarodna ekipa, znači bila jedna arheologinja iz Irana, jedna iz Južnoafričke republike, bio jedan talijan i, i bilo je nekoliko iz Hrvatske arheologa. Oni su nam održali jedno predavanje, odnosno profesorica Irena Radić-Rosi koja je voditeljica tog projekta. Ona je iskoristila tu priliku, mi smo je pozvali, na naše zadovoljstvo i u Brodskom salonu održala je predavanje o tom brodolmu kod Gnalića. Dakle, učenici su pored ove struke bili upoznati i sa tim jednim povijesnim, povijesnim pregledom plovidbe na, na hrvatskoj strani Jadrana. Kraljica Mora ponos je hrvatske civilne mornarice, ističe Bilan. Ovaj motorni jedrenjak izrađen na Korčuli opravdao je svoje ime. Složili su se i profesor i učenici posada kraljice mora na sebi ima oznaku M kroz je, znači motorni jedrenja kraljica mora. On je izrađen 2010. godine u brodogradištu Greben na otoku Korčuli. I to je loger, tako tip broda, on je dosta visok, ima jarbole i on je namijenjen za jedrenje. Mi ovog puta nismo jedrili, naime trebaju biti uvjeti da bude malo vjetra i tako dalje. I to je ponos hrvatske civilne mornarice znači on služi za e, obrazovanje pomoraca sre, učenika srednjih i e, visokih učilišta ali to je u biti jedan brod na kome se mogu i druge stvari organizirati ima jedan prekrasan salon brod je u cijelosti klimatiziran ugodan je za, za boravak dobro drži more znači ne ljulja se puno i ima sve ono što je potrebno za jedan normalan normalan boravak veće grupe ljudi na brodu. Profesor Bilan obrazovao je i odgojio generacije pomoraca i danas dok oni plove po svijetu, on se s njima dopisuje preko Facebooka. Ja s njima svakodnevno mogu komunicirati na raznim krajevima svijeta. Postoje znači internet na brodu, pogotovo u nekim lukama gdje se vežu, postoje besplatni internet i ja dobivam svakodnevno povratne informacije o, o njihovim putovanjima i tako da mogu kazati da mi u pomorskoj školi njih naučimo struci, e, i još uz nadogradnju, dakle onoj praksi koju oni steknu po širom svijeta, oni ispadnu vrhunski stručnjaci, a to znamo po tome zato što su dosta traženi. Naime, hrvatski pomorci su cijenjeni pomorci u cijelom svijetu. Ujedno su to i veleposlanici Republike Hrvatske, jer oni gdje god putuju, oni šire istinu o Hrvatskoj i oni su u biti veleposlanici svoje domovine u svijetu. Dva veleposlanika u svijetu biti će i Matija Milanović i Marin Kezić, učenici Zadarske pomorske škole kojima je čini se najdraži kruh sa sedam kora. Matija se odlično proveo na brodu. Baš mi malo dosadno koji čak bi se vratio na brod malo. Dakle, toliko dobro je bilo. Da, bilo je zanimljivo. S profesorom sam, kako bilo možda dosadno, da bi ošli gore na palu pa bi vatali ribe malo. Što bi rekao da si najvažnije naučio ovih pet dana? A, bio sam u strojarnici, inače sam učio ono, u razredu sa profesorom, teoretski bi učio, ali sad sam zapravo vidio kako je u strojarnici, kako to izgleda, kapa mi je objašnjavao što je dikut, što kamo stoji. A unutra je bučno, dobro malo je manje, za je manji brod, manji su motori, manji je prostor strojarnica, jako vruće. Je li bilo ponekad strah? Nije koji ti je bio evo, najupečatljiviji dio? Čega ćeš se najbolje sjećati? Što bi izdvojio? Druženje naše što bi izdvojio. Protupožarne vježbe, na primjer, to bi bilo ujutro oko desetak uri, samo bi devet uri, deset, samo bi alarm zvonio. I slučajno ako zaspiš, ako ne čuješ alarm, onda te probudu ova u kabini što Ja ti dodaju pojas, moraš uzeti pojas i otići gore na palu i obući dvije gaće i duge rukave. Uz zabavne bilo je i napornih sati u kojima se posebno sjetio svoje mame. Na primjer, ja sam imao gvard od 4 ujutro do 8 ujutro i sutra sam morao u kuhinji biti. Znači, 7 uri sam morao biti ujutro u kuhinji, znači, postaviti stolove, poslužiti pribor i to sve. Onda opet imao sam slobodno do deset i pol, kad sam opet morao iz kuhinji za ručak, opet postavljanje stolova, znači posluživanje posade i svojih kolega i profesora. I na večer mi je bilo možda najteže kad sam morao prati sve posuđe. Jesi li se možda sjetio mame? Ne, <laughs> jesam, jesam. <laughs> A bilo je i trenutaka u kojima se sjetio svog oca, zahvaljujući kojem se i on odlučio ploviti morima. Malo sam razmišljao o svom ocu, znači on je po pol godine isto na jedrenjaku i meni u ponedjeljak kad sam došao na obronu, bilo mi je čak možda malo dosadno, ono, Teško, ono, tek sam prvi dan na brodu ideća, pa sam o njemu malo razmišljao kako je njemu, kako je njemu šest mjeseci bez obitelji stati na brodu, nonostalno praviti po cijele dane. Za razliku od Matije koji se školuje za brodostrojara, njegov školski kolega Marin uči za nautičara. Nije mu bilo teško pet dana obavljati zadane poslove. Znači sve smo radili, ovaj, čistili smo palubu, bili su u kuhinji, ovaj, neki znači kabin, svaka kabina je imala određeno, jedna kabina za kuhinju. Jedna je imala jutarnju gvardiju druga je popodnevnu, jedna na večer i tako da smo se izmjenjivali svi. U slobodno vrijeme smo se kupali s profesorom ribarili i bilo uglavnom odlično. Kako je živjeti i biti u istoj prostoriji, u maloj prostoriji s ljudima koje recimo si tek upoznao? Prvi dan je bilo ovaj, onako malo čudno jer ne znam te ljude, ne znam nikoga, ali drugi dan već smo se oslobodili, zafrkavali smo, pričali smo, pričali smo svi tako da nije bilo problema nekih. Najupečatljivije u ovih pet dana, evo, što prvo pomisliš kad se sjetiš za njih? Protopožarnu vježbu jer sam, mene su, znači, mi smo bili ta, ovaj, eh, kabina. Mi smo, kabina bila za, eh, zadužena za oblačenje jednoga i mene su oblačili, naravno, ovaj, vatrogasno dijelo, tako da sam, smo vidjeli taj, doživljali smo kako se to sve, ovaj, obavlja i sve. Uglavnom, ta, to dijelo, to je strašno teško, bilo je vruće, zapoludito, i to mi je ostalo u glavi. More kod njega u isto vrijeme izaziva poštovanje i strah od nepoznatog, ali uza sve što je naučio osjeća se spremnim za plovidbu. Kad vidimo otok je ono sve u redu, ali kad je jedan samo otvoren, ono malo se zamislite kuda sve to ide, kamo vodi, koliko još tako, pogotovo ako budemo na dulje, ono, tri mjeseca, četiri, do Amerike ili tako nešto, nigdje ništa oko mene, samo more, tako da malo se zamisliš. Ja mislim da ću biti spreman. Znači, ovih ovaj tjedan dana mi je dokazalo ovaj, znači, neki uvid u to sve i ja mislim da ću biti spreman. Što je ono najvažnije što, što su te naučili do sada, dakle do četvrte godine? Kolege, znači, nismo sami. Naše kolege su tu. Ima uvijek se, nek, uvijek se nešto dogodi, uvijek neki zanimljivi događaj. Zanimljivih događaja na moru im sigurno neće nedostajati, a jedino što im mi možemo poželjeti su mirno more i sigurne luke i da se nakon obavljena posla na dalekim morima vrati na najljepše ono koje oplakuje obalu njihove domovine